Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U petoj emisiji, petoj epizodi Hrvatskih branitelja iskustva i ispovijesti razgovaramo o onome što se ratnih godina događalo u Busovači, u Novom Travniku, u Vitezu, u Novoj Bilo i brojnim mjestima u Lašvanskoj dolini i Srednjoj Bosni. U Srednjoj Bosni i Lašvanskoj dolini koje su možda i najviše pretrpjele kad je u pitanju Bosna i Hercegovina i Domovinski rat. Tim povodom moj gost je gospodin Marinko Ćosić, predsjednik Udruge dragovoljaca i veterana Hrvatskog vijeća obrane Busovača. Marinko, dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našli. Pozdrav vama, vašim gledateljima. Pozdrav svim dragovoljcima, veteranima i učesnicima Domovinskog rata Hrvatskog vijeća obrane, ma gdje oni bili danas. Marinko, uvijek se volim prije nego krenemo bilo čemu razgovarati, staviti u nekakav povijesni kontekst. Što se događalo krajem 80-ih i početkom 90-ih u Lašanskoj dolini, u Srednjoj Bosni, a evo posebno u Busovači? Kako je razmišljanje tada vladalo? Znali su svi su osjećali da nekakav sukob dolazi, 90. a 91. već se zakuhalo stanje u Republici Hrvatskoj. Kako su ljudi u Srednjoj Bosni reagirali? Pa vidite, da bi prikazali to neko stanje, moramo krenuti od početka. Znači, evo, ja sam zamislio da započnem priču sa prvim višestranačkim izborima na prostoru bivše Jugoslavije. U Busovači na prvim višestranačkim izborima pobijedila je Hrvatska demokratska zajednica. Tada imali smo i dobili smo najviše vijećnika u općinskom vijeću. Druga po redu politička organizacija je bila Stranka demokratske akcije, a bilo je, ne znam točno, 2-3 mandata i ona Stranka demokratskih promjena, SDP. Onaj koji smo mi tada imali nacionalni naboj i nacionalni svijet, mislim da se nikada više neće ponoviti. U čemu je bio ukorijenjen taj nacionalni naboj tada? Pa Hrvati Busovače vjekovima su vjerovali u sebe, vjerovali su u katoličku vjeru. Imali su tu nacionalnu svijest Hrvatsku, živjeli su. Hrvati Busovače nisu zaboravili ni drugi svjetski rat, nakon rata su puno pretrpjeli. Ne znam da li vam je poznato, od 1941. do 1945. u Busovaču nikada nisu ušli partizani. Busovača je bila svo vrijeme rata Hrvatska, i iz Busovače je nacionalna svijet. Pa mogu slobodno kazati i u svijest. Busovača je dala puno velikih imena. Jedan od njih je pokojni Drago Stipac. On je bio u Hrvatskoj predsjednik Hrvatske seljačke stranke. I da ne nabrajam još niz istaknuti Hrvata koji su rođeni. Oduvijek je u Busovači ukorijenjena ta hrvatska svijest i nacionalna svijest. Teško je to objasniti, to je tako. Kako vaš put ide, vaš osobni put? Dakle, vi ste bili u vojsci Jugoslovenske narodne armije koju ste redovno služili. Kad se kreću događati promjene, u čemu tada razmišljate? Je li bilo dvojbe, trebali se uključiti ili ne? Pa to se uopće nije razmišljalo. Na prvim, odmah poslije tih prvih višestranačkih izbora, Hrvatska demokratska zajednica je preuzela vlast u Busovači, postavila je na ključna mjesta svoje ljude, u policijsku stanicu, općinu, načelnik općine Busovača bio je tada Hrvat. I krenulo se u organizaciju. Vidjelo se u kom pravcu će to ići. U to vrijeme Hrvati Busovače imali su dobro političko rukovodstvo. Oni su na vrijeme prepoznali šta će nam se desiti. Znači, vrlo brzo je Slovenija krenula u ocjepljenje. Znači, Slovenija imala jedan kratak rat, svega na par dana. Međutim, odmah zatim je došla na red Republika Hrvatska i vidjelo se da srpska politika neće dopustiti da se Hrvatska država isključi, da iziđe mirnim putem iz Jugoslavije. Jugoslavija koja je bila tada vještačka tvorevina, koja je silom 50 godina držana na okupu, tu suglasnost dala i velike svjetske sile,
i onaj jednopartijski totalitarni sistem represijom je uspjelo svih tih 50 godina da se državna zajednica održi. Vidjeli smo da Hrvatska neće mirnim putem izići, da Srbi u Republici Hrvatskoj će potraživati svoje krajine, svoje nacionalna pitanja pokušati riješiti kroz neka teritorijalna pitanja. Je li puno ljudi tada u periodu kad počinje sukob u Hrvatskoj? Znam iz nekih iskustava, ako ništa drugo iz ove emisije, što su mi ljudi govorili da su se mnogi tada spremali i htjeli pridružiti Hrvatskoj vojsci i sukobu u Hrvatskoj. Ne znam je li u Busovači bilo onih koji su govorili da će to doći i kod nas. Tako je, vidite, u Busovači početkom, odnosno krajem 1991. godine formiraju se prvi krizni stožer. Počelo je se sa radom i dopremanjem naoružanja, naravno sve to išlo iz Republike Hrvatske, sve u dogovoru sa Zagrebom, jer mi sami ništa ne bi napravili. Išlo se na razgovor i po daljnji plan u centralu u Zagreb. Tada bilo izrazito motivirani mladi ljudi koji su se prijavljivali i odlazili na obuku u Krvavice. Kod Makarske imamo dvojicu već 1991. poginuli u Republici Hrvatske iz Busovače. Prvi poginuli busovljak je Mladen Čavara, poginuo 6.11.1990. godine na Srđu, braneći Dubrovnik. Drugi poginuli busovljak je Slavko Milić, poginuo u Borovu naselju kod Vukovara. Spominjete obuke, spominjete obuku u Krvavicama, pretpostavljam bila je za one malo mlađe koje Jugoslovenska narodna armija nije zakačila. Dosta ljudi mi je ovdje reklo da je to što su naučili u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, koja je bila tada jedna od najvećih vojnih sila u Europi, da im je puno značilo u krajnjoj obrani svojih i domova i kad već govorimo i ovih hrvatskih područja unutar Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Tako je, vidite, mi smo... Koliko je vama to osobno značilo, to iskustvo koje ste dobili u Jugoslovenskoj narodnoj armiji? Ovako, vidite, mi osobno smo imali problem, tada su dolazili, želili se priključiti kriznom stožeru djeca od 15 godina i stariji. Evo, ja sam imao tu sreću da sam 88. godine završio srednju školu u Busovači, odmah poslije završene srednje škole otišao sam u takozvanu Jugoslovensku narodnu armiju u Zemun. Tada je još to neko normalno stanje bilo, tenzija nije neki veliki bilo osim u Jugoslaviji, osim na Kosovu. Evo, poznat je taj veliki miting na Gazimestanu Slobodana Miloševića. Tada je već se naziralo i u kom pravcu će sve to ići, da se Jugoslavija neće raspast mirnim putem. Ja sam odslužio godinu dana u Zemunu, protuzračna obrana, kasnije je to puno značilo. I mi smo koristili te ljude koji su bili obučeni da vode postrojbe, da vode desetine vodove i više postrojbe po rodu, onako što su znali raditi. Je li se moglo tada uoči početka rata i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, je li se moglo onako i blizu naslutiti što bi Lašanska dolina mogla proživiti kroz idućih 4-5 godina? Pa teško je to bilo tada već, tada bilo... Je li vas bilo procijente? Strah? Ne, uopće nije bilo strah. Pa ni kasnije, kad su one najveće strahote bile, mi smo toliko bili ubijeđeni da nam niko ništa ne može, da ćemo opstati na svojim ognjištima. Slušajte, vi kad branite svoj dom, ne može, niko nije jači od vas. Mi nismo napadali, mi nismo imali ofanzivna djelovanja, ni prema kome, mi smo samo branili svoj dom. Hrvati Busovače su uvijek bili u većini. Katastarski, skoro 70%, mi smo posjednici zemlje. Vi branite svoj dom, time nema strah svoju obitelj. Branite svoj dom. Znamo da početak sukoba u Hrvatskoj
je značio i neki su pametni ljudi u to vrijeme govorili kako će taj sukob doći vrlo brzo i u Bosnu i Hercegovinu i došao je. Kako gledate na taj period, dakle vi se 1991. već priključujete Hrvatskom vijeću obrane, spremalo se, kako je tada u tom dijelu Bosne i Hercegovine sve funkcioniralo, dakle ustrojen je prvi vod, tu ste itekako sudjelovali. Tako je, vidite, u to vrijeme mi u Busovači smo imali mudro političko rukovodstvo koje je prepoznalo u kom pravcu sve to kasnije ići. Ja ne mogu da ne pomenem ovdje i zaboravljenog našeg Darija Kordića, nepravedno osuđenog kasnije. On je bio u to vrijeme politički predstavnik Hrvata Busovači. Ljudi su mu vjerovali. Evo, na njegovim krilima i na njegovom političkom rukovodstvu mi smo uspjeli i obraniti. Koliko je bilo zapravo teško ustrojiti, evo, na primjer, prvi vod u kojem ste sudjelovali u samom ustrojavanju tog prvog voda, 16 je ljudi bilo, ako se ne varam, u njoj. Pa vidite, nije bilo teško. Mi nismo imali naoružanja koliko smo imali ljudi tada zainteresirani da preuzmu naoružanje. U to vrijeme ljudi su kupovali oružje. Ja znam par ljudi koji su prodali kravu da bi kupili pušku, jer su bili svjesni šta dolazi. Puno više ljudi je bilo zainteresirani nego što je tada bilo dostupno naoružanje da bi te ljude uključio. Formirati vojsku je veoma teško. Svi oni ljudi koji su se kasnije bavili vojskom, to nije jednostavno. Vojska je proces. Najmodernije države svijeta godinama formiraju vojsku. Evo, mi smo uspjeli za neku godinu, dvije dana formirati jednu respektabilnu vojnu snagu koja je branila i obranila. Znači, časno, pošteno, po svim pravilima ratovanja i Ženevske konvencije. Govorite o brigadi Nikola Šubić-Zrinski, je li tako? Kad se brigada formira, kad je došla do tog trenutka da su sve te organizacije koje su prije postojale, da su sklopljene u jednu brigadu? Tako je, vidite, prvo formirano si krizni stožer, onda su počeli da se formiraju vodovi po teritorijalno po selima. Evo, ja sam bio pripadnik i formirao sam taj prvi vod u jednoj kući, neću pomenuti ime, jednog našeg istaknutog političkog predstavnika, kasnije je bio i predsjednik HDZ, Hrvatske demokratske zajednice u Busovači. Nas 16 je bilo formiralo taj vod, tako je, teritorijalno i po ostalim mjestima. 10. travnja 1992. godine dolazi do formiranja Hrvatskog vijeća obrane u Busovači. A odmah zatim 26. travnja uspjeli smo pregovorima zauzeti vojarnu Draga u Busovači i dokopati se značajnog naoružanja pješačkog, pa i bio je tu dva pama protuzračna. Odmah u večernjim satima Busovača je po prvi put bombardovana. Negdje je oko 16:30 naveče eskadrila zrakoplova Jugoslovenske narodne armije napala je Busovaču. Tada uspjeli smo osposobiti taj jedan PAM i otvoriti vatru na te zrakoplove. Tim napadom u Busovaču su poginule tri osobe. Mato Vučić, jedna ženska osoba, dijete, 12-13 godina, ne znam točno, i jedna osoba muslimanske nacionalnosti. Odmah poslije toga dobijamo zadaću da formiramo protuzračnu Busovaču. Ja sam pozvan da formiram sa još trojicom ljudi protuzračnu obranu Busovaču. To je ono iskustvo iz JNA. Tako, jer sam bio jedina osoba u Busovači koja je znala rukovat s tim protuzračnim raketama Strela 2M i Igla. Evo, ja i još trojica ljudi smo formirali tu protuzračnu obranu. Kasnije Busovača je napadnuta još dva puta iz aviona sa avionima. Uspjeli smo obraniti Busovaču i nismo više imali žrtava u ljudstvu.
Ali ta protuzračna obrana dobiva kasnije nekakve druge zadatke. Tako je, vidite, krenut ćemo po redu. Već u 7. mjesecu uspjeli smo formirati prve bojne u Busovaču, imenovati prve zapovjednike. Imenovali smo uglavnom one ljude koji su imali neko iskustvo iz takozvane Jugoslovenske narodne armije, koji su imali rezervne činove i ljudi koji su htjeli. Bilo je i oni koji nisu htjeli. Nažalost, obrazovani ljudi koji su bili i visoko obrazovani časnici. Kreću li već tada crne slutnje onome što će se događati tu kasnije? Naziralo je se tu. Već je tu bilo neki incidenata u prozoru predstavnicima i sa takozvanom armijom BiH. Odmah kasnije smo imali jedan incident u Novom Travniku, u Lepenici. Odmah poslije formiranja bojni, negdje u 8. mjesecu, ne znam točan datum, bilo je prvo postrojavanje tada kriznog stožera. Na postrojavanju tada je postrojeno negdje oko 1200 vojnika na stadionu u Busovači. Ovdje moram posebno, preskočili smo istaknut 21.9.1991. godine. U mjestu Kaunik od Busovače, tada smo zaustavili konvoj Jugoslovenske narodne armije, konvoj koji se kretao iz Banja Luke prema Sarajevu, vozio je ubojna sredstva, granate za visokog kalibra, za haubice i rakete za višeciljne bacače raketa namijenjene za ratište u Republici Hrvatskoj. Znači, to je prvi vojni incident koji se desio na prostoru središnje Bosne. To je malo malo pričano o tome, a još manje pisano o tom zaustavljanju konvoja takozvane Jugoslovenske narodne armije. Evo, naše to političko rukovodstvo u Busovači je to zaustavilo, prepoznalo šta će se dešavati. Međutim, tada političko rukovodstvo iz Sarajeva, tada je predsjednik Hrvatske demokratske zajednice BiH bio Stjepan Kljuić. Znači, u pregovorima gore, Alije Izetbegovića, Stjepana Kljuića, oni su vršili pritisak na naše političko rukovodstvo i gdje smo morali popustiti nakon 24 sata i propustiti to naoružanje koje je kasnije upotrebljeno protiv nas. Rekli ste, 92. kreću prvi incidenti na području prozora Ravne, vrlo brzo se ti incidenti prelijevaju preko Uskoplja, prema cijeloj Lašvanskoj dolini. I tada počinje hrvatsko-muslimanski sukob u Bosni i Hercegovini. Kad govorimo o hrvatsko-muslimanskom sukobu, evo kad počinje u Busoveći, kad počinje u cijelom tom nekom području Lašvanske doline? Pa evo vidite, Srbi su već krajem 92. maltene bez borbe zauzeli prostore koji su vjekovima pripadali muslimanima u istočnoj Bosni, zapadnoj Bosni. Političko rukovodstvo Sarajeva, odnosno bošnjačko rukovodstvo, je prepustilo bez otpora te prostore, računajući da će lakše nadoknad gubitak tih prostora hrvatskim prostorima središnje Bosne. Već se moglo nazrt da će muslimani svoje snage okrenuti prema Hrvatima središnje Bosne, a Busovača je bila kost u grlu, jer je, evo, kao što sam malo prije rekao, Busovača od uvijek bila čvrst orah koji se nije dao. Što se kasnije pokazalo. Tako. Zbog čega je to cijelo područje Lašvanske doline važno? To je područje koje je bilo važno apsolutno svima. Što li zbog dobrog prometnog položaja, nekakve povezanosti sjevera i juga, zbog čega je još to područje bilo vidite, tako bitno? Bilo je to strateški značajno područje da bi se nastavilo ratovati. Vitez, Konjic, Sarajevo su bili mjesta gdje se proizvodilo određeno naoružanje. Vitez je imao eksploziv, Konjic je imao municiju, Sarajevo imala
ostalu ratnu proizvodnju, gdje bi se zaokružilo sve to i moglo nastaviti ratovanje i protiv Hrvata i protiv Srba. Međutim, evo, mi smo to prepoznali, nismo dali, a Busovača je bila na strateškoj prometnici isto tako. Sukobi sa... Možda s one strane od Sarajeva i od Kiseljaka na najvećem udaru zapravo. Vidite, najveća mjesna zajednica u Busovači, Kačuni, je bila na glavnoj prometnici. Ona je bila na mjestu koje dodiruju 4-5 općina, Fojnica, Kiseljak, Busovača, Visoko Kakanja. To je iznimno strateško mjesto gdje komunikacije su bile jako bitne da bi nastavio ratovati, potrebna su i komunikacije. Sa muslimanima počinje rat negdje 24. siječnja 1993. godine zaustavljanjem pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, ubistvom u Kačunima jednog vojnog policajca Ivice Petrovića i jednu je osobe civila iz Kiseljaka, taksiste Igora Bogdanovića, oduzimanjem naoružanja, maltretiranjem, zlostavljanjem. Vidjelo se tu da se namjerno izazivaju sukob. Sukob muslimana i Hrvata u srednjoj Bosni traje zapravo tu cijelu 93. Zakoračili smo u ovom razgovoru u nju. A kad govorimo u kontekstu 93. godine, možemo li ju nazvati zapravo najstrašnijom za Lašansku dolinu? Pa vidite, niko nije očekivao da će toliko krvi biti potrebno da se prolije, da bi se obranili i sačuvali. Znači, normalan, zdrav... Što proživljava ta Lašanska dolina kroz tu 93. Ok, početkom 93. Započinju sukobi. Već su nekakve... što napadačke, što obrambene jedinice organizirane. No, to je područje u kojem živi jako puno civila. Hrvati nisu očekivali da će uopće doći do sukoba sa muslimanima, sa takozvanom armijom BiH. Međutim, evo, poučeni s ovim što sam malo prije rekao, teritorijom, prostorom, nažalost i uvozom tih ratnika sveti iz istočnih zemalja koji su sijali strah u to vrijeme, dešava se 26. siječnja 1993. prvi zločin u središnjoj Bosni, zločin na Dusini, gdje su malobrojni pripadnici Hrvatskog vijeća obrane. U tom dijelu smo imali jedan ojačan vod i ljudi nisu očekivali, imali su dobar odnos, imali su dobar suživot sa susjedima muslimanima. U ranim jutarnjim satima upada jedna satnija 7. muslimanske brigade, zarobljava te malobrojne pripadnike HVA, gdje taj dan strelja 6 pripadnika Hrvatskog vijeća obrane i 4 civila. Evo, što je bila jasna poruka šta nas čeka. Vjerujem da su naši gledatelji imali priliku vidjeti, bili smo i mi prije malo manje od 3 mjeseca u Dusini i vidjeli kako ta Dusina danas izgleda. Nažalost, tamo Hrvata danas nema, najbliže naselje Hrvatima je Busovača. No možemo li malo govoriti detaljnije o tom što se događa u Dusini? Tih nekoliko dana narod Dusine i ti Hrvati tu proživljavaju zapravo strahote. Mene emocije uzimaju jer ja sam rodbinski vezan za tu Dusinu. Moja majka je Kegelj i 3 brata su joj streljana i 2 bratića taj dan. To su bili jedni uzorni, primjereni ljudi koji su radili u Zenici, u Željezari, obiteljski ljudi. Nikada nisu pomislili da su oni cilj i meta ratna. Predali su se ujutro, znači zarobljeni u svojim kućama, neočekivano, evo pred kućom Jure Kegelja su streljani. Jedna skupinica, 5-6 ljudi na jednom brdu je pokušala se braniti. Taj dan civili koji su zarobljeni izvedeni su i vođeni kao živi štit prema tim malobrojnoj skupini koja se branila, koji se... Evo, nakon toga morali predati. Ljudi su zlostavljani.
tučeni, trajne su posljedice. Evo i dan danas ljudi nažalost trpe traume psihičke prije svega, onda svake druge. Evo neki dan je kod mene, evo taj jedan jedini preživjeli Kegel Ivica, on je sada u Americi, evo bio je prije par dana, na njemu su vidljive traume i posljedice. On je sve vidio streljanje, natiranje kasnije da opere krv koja je prolivena, da ukloni tragove, i onda rečeno mu je da se će, kad sve to završi, da će biti streljan. Međutim, evo, sticajem okolnosti preživio je. Ostao je, ali su na njemu ostale trajne posljedice. Posljedice koje zločin u Dusini ostavlja na cijeli taj kraj kakve su bile kad se saznalo za ono, a vrlo brzo se saznalo za ono što se dogodilo u Dusini, kako hrvatski narod u Busovači, koja je najbliže mjesto Dusini? Pa vidite, Dusina je bila župa Busovača, a teritorijalno općina Zemca. Ti ljudi su vjekovima gravitirali Busovači, uglavnom. Dvojica tada pripadnika HVA su uspjela pobjeći, Marinko Kegelj i Pero Rajić, oni su uspjeli i rekli su nam, pobjegli su do najbliže crte tada branjene Kula, rekli su šta se dešava, da su desila streljanja, da je bilo borbe, tražili su pomoć, međutim tada zapovjedništvo brigade nije imalo tu snagu da bi odgovorilo i da li ko zna šta bi se desilo da je se krenulo u ofanzivnu akciju da se brani ti ljudi na Dusini. Pokušalo se pregovarati, razgovarati, da se prekine, da se prestane sa streljanjem, jer nema potrebe za tim. Međutim, evo, svi znamo šta se desilo. Kako se nastavlja 93. u Lašanskoj dolini? Pa odmah... Dakle, kad govorimo o 93. o Lašanskoj dolini, moramo spomenuti da Lašanska dolina postaje enklava. Postaje odsječena sa svih strana. Početkom ti 93. godine Lašanska dolina nije odsječena. Evo, primjera, Vitez, tada Novi Travnik nisu bili u sukobima. Sve snage takozvane armije BiH su bile okrenute prema Busovači. Evo, tek je u četvrtom mjesecu 93. godine su počeli sukobi u Travniku i u Vitezu. Busovača je ratovala 3 mjeseca prije svi, nažalost, i branila se. Procjenjuje se da u toj siječanskoj ofanzivi armija BiH takozvana je angažirala negdje oko 12.000 vojnika da bi zauzela prostor Busovače. Tu su, da ne spominjem koje sve brigade, ne znam na pamet točno, znam da je jedna brigada iz Breze, iz Kaknja, Visokog, Busovačka brigada, jedna brigada iz Novog Travnika, iz Kaknja, Zemce, 7. muslimanska, sve je to bilo što aktivno, što u pričuvi bilo pripremljeno da se uzme Busovač. I kako se za sve to Busovač obranilo? Jednostavno. Busovača se obranilo. U to vrijeme mi smo imali dobre zapovjednike koji su vjerovali svojim vojnicima. Obranio se onaj hrvatsko srce, zajedništvo. Vidite, u tom periodu, evo ja moram sad ispričati jednu stvar, jedan pokojni Jozo Stapić imao je 9 sinova i 2 kćeri. Svih 9 je poslao na prvu crtu obrane. Znači, ja mislim da to govori zajedništvo koje je bilo i kako smo disali, kako smo se obranili. U to vrijeme imali smo i naoružanja. Na brzu ruku smo uspjeli formirati crte, neočekivano. Bilo je malo pomjeranja, ali kada smo uspjeli uspostaviti crtu obrane, kasnije nije bilo veći pomjeranja. Evo, ja moram kazati da je brigada Busovačka imala negdje oko 49 km iskopanih rovova Zemunica, što je aktivno branilo grad. Malo je nezgodno govoriti u kontekstu što bi bilo kad bi bilo, ali što bi bilo da se to u Busovači nije odigralo na takav način da je popustilo? Pa vidite, mi znamo šta bi bilo. Bilo bi gore nego u Vukovaru i Srebrenicu.
Zašto? Evo, ja ne govorim na pamet, govorim jer sam slušao. Evo, iz obližnjeg sela Papra, megafonom, pripadnici 7. muslimanske spogane brigade su pozivali da se predamo, jer 7. muslimanska brigada neće imati milosti ako se ne predamo. Ako uđu, a mi nemamo šanse da se obranimo. Nemamo šansu da se obranimo. To su slušale naše majke, naše supruge, naša djeca. Mi smo aktivno proživljavali to. Mi nismo smjeli popustiti. Mi smo se morali obraniti. Nažalost, 93. se događaju i veliki zločini. Događaju se Ahmići u 4. mjesecu, događa se i Križančevo selo kasnije u 12. mjesecu. Evo, možemo li govoriti i o jednom i o drugom? Neopravdan je svaki zločin, Ahmići neopravdano, ali nikad nisu prikazani onako kako se desilo, kako je bilo. Kako se zapravo dogodilo? Vidite, takozvana armija BiH je stacionirala snage u Ahmićima, jer je Ahmići se nalaze na komunikaciji između Viteza i Busovače. Ahmići su većinsko bošnjačko selo, a odmah preko sa druge strane ima Rovna Gornja koja je većinsko muslimansko selo i tu je bio najkraća komunikacija da se spoje ta dva sela i da se prekine strateški komunikacija između Busovače i Viteza kako bi se Vitez lakše uzeo. Ne mogu točno pričati o detaljima, usuđujem svaki zločin koji se desio, ali znači u ranim jutarnjim satima primijećeno je da će tu armija BiH napasti, izvršiti napad na djelovanja. Odgovorilo se na brzu ruku, nažalost desilo što se desilo, u tom selu je bilo i civila i djece, ali je bilo i naoružani pripadnika armije BiH, što nikad nije kazano javno, da je namjera bila ovo što govorim, presjecane komunikacije Vitez Busovač. Krajem, malo sada preskačem, događalo se puno toga, no u nedostatku vremena trebamo prokomentirati ono što se dogodilo, je li iz nekakve odmazde ili iz nekakve osvete u Križančevu selu. Pa ne znam, ne mogu govoriti o tome. Evo, Dusina je se desila 4 mjeseca prije Ahmića, Križančevo selo, da li se desilo, teško je to, to je osobna stvar, to je. Kriminala ima danas, evo, 30 godina nakon rata, i u to vrijeme, 90, ja tvrdim, i 9% je bilo časnih pripadnika na svim stranama, ali je bilo i, nažalost, 1% kriminalaca, loših ljudi, zlonamjerni ljudi, koji dan danas, nakon 30 godina, ne prihvaćaju red, rad i zakon. Nažalost, uglavnom ti ljudi su uradili što su uradili. Nisam bio dio toga, ne znam točno ni što se dešavalo. Pravosuđe i pravosudni organi, tužilaštvo, neka radi, neka svako odgovara za svako svoje zlodjelo koje je napravio. Koliko je to što se danas govori i o Ahmićima i o Križančevu selu i o Dusini i brojnim mjestima unutar Bosne i Hercegovine na kojima su se događale strašne stvari, pogotovo u Lašanskoj dolini, kakav to odjek danas ima? Koliko su ljudi zapravo opterećeni tim? Koliko ljude još uvijek onako briga za tim? To su trajne traume. Brojne obitelji su nestale. Evo, obitelj Kegel na Dusini je maltene nestalo. Od tada neki 50-ak obitelji koji je živjelo na Dusini i zaseoci koji su gravitirali Lašu i Dusini, nitko se nije vratio. Na tim suprugama, majkama, djeci ostale su trajne traume. Ja vjerujem da je tako i u Ahmićima. Isto tako u Križančevom selu brojne obitelji su nestale. I ne možemo zaboraviti, ne trebamo zaboraviti, moramo to ponavljati i moramo tražiti od tužilaštva da odgovorni i počinitelji odgovaraju. Za cijelu Lašansku dolinu i za Srednju Bosnu kraj 93. donosi jednu
malo vedriju, malo sretniju stvar. Ta vedrija i sretnija stvar je humanitarni konvoj Bijeli put koji dolazi u to područje, dolazi u područje Nove Vile. Nekakav vaš pogled sa strane, koliko je zapravo, kako je tada zapravo stanje bilo? Znamo, u 12. mjesecu je bila 31. obljetnica Bijelog puta. Tada su mi ljudi govorili da je to za to područje Nove Bile značilo sve, značilo spas. Vaš neki pogled sa strane, vjerujem da ste bili blizu. Kako gledate na to? Pa vidite, inicijativa je krenula iz Zagreba. Mi u središnjoj Bosni smo malo znali o toj inicijativi, prije svega humanitarnoj, pa onda logističkoj i svakoj drugoj. Puno je značilo, moralno značilo je, uglavnom, da nismo ostavljeni. Tada smo dobili još jednu poruku da nismo sami, da neko razmišlja i misli o nama. Evo, to je uglavnom ta poruka bila, pored one logističke koju smo dobili. Ovo je glavna poruka bila ta humanitarna i ona moralna poruka koja je značila da ćemo ostati, opstati na tim prostorima. 94. je godina u kojoj dolazi do Washingtonskog sporazuma, no što se sve evo, od kraja 93. do Washingtonskog sporazuma događa? Pa puno je toga, evo, preskočili smo par stvari. Evo, znači, Lašanska dolina je živjela, komunicirala sve do 15.6.1993. godine. Imali smo jednu žilu kucavicu preko Busovačkih staja prema Sebešiću i prozoru Rami. Jel, tek je u šestom mjesecu, krajem 6.1993. godine Sebešić, pa uzele su ga snage armije BiH. Tada komunikaciju smo održavali sa Maricama. Dopremali smo naoružanje i opremu iz Sebešića i humanitarne ne potrebe, sanitetski materijal i ostalo. Evo, tada je armija BiH napravila zasjedu, napala taj konvoj gdje u jednom danu poginulo 18 pripadnika brigade Nikola Šub Zrinski. Ja smatram da je to značajno i da moram to spomenuti. Evo, i od 15.6. Lašanska dolina je potpuno blokirana, odsečena od svijeta. I sve do potpisivanja Washingtonskog sporazuma i primirja sa muslimanima, znači tada evo, dolazi do primirja i pa na neki način počinje i normalizacija života u središnjoj Bosni. Brigada Nikola Šubić-Zrinski nije djelovala samo u Busovači, nije djelovala samo u srednjoj Bosni, djelovalo se i u Jajcu i u Stolcu. Možemo li govoriti o tim ostalim bojištima gdje ste sudjelovali? Pa vidite, brigada Nikola Šubić-Zrinski nije izgubila ni jednu bitku. Imala osnovnu zadaću je imala obrana Hrvata Busovače. I u tom naumu je uspjela. Hvala Bogu. Pripadnici brigade su djelovali i bili i branili Stolačku općinu, znači jedna satnija je bila i na ratištu kod Stoca. Do pada Jajca imali smo jednu satniju i branili smo Jajce. Branili smo Travnik dok je vojska Republike Srpske takozvana bila na Vlašiću. Znači, branili smo kasnije susjedne općine. Značajan doprinos u obrani smo dali Viteza, najznačajniji. Kasnije djelovali smo i u Kiseljaku i ostalim općinama na području središnje Bosne. A osnovna zadaća je bila obrana Busovače. Hvala Bogu, uspjeli smo u tom nauku. Koliko je članova brojala brigada, kako su zapravo svi ti ljudi danas? Pa vidite, brigada kada je najpopunjenija bila, brojala je negdje oko 2370 pripadnika. U brigadi smo imali djece od 15 godina i staraca do 80 godina. Svi su željeli biti pripadnici brigade Nikola Šubić-Zrinski. Krasilo nas je jedno zajedništvo. U to vrijeme imali smo dobre zapovjednike,
Imali smo u to vrijeme najbolji među nama, znači zapovjednike od desetine voda pa sve do ranga brigade. Prestankom rata je počelo u nekom drugom pravcu razmišljanje, razvijanje. Evo ja imam običaj reći, to sam rekao na zadnjoj obljetnici brigade, ti mladi ljudi uvedeni u rat, tim mladim ljudima je prekinuto obrazovanje, prekinut je razvoj kao osobe, prekinut razvoj u svakom smislu. Tim mladim ljudima u tom periodu, kao što je normalno, obećavano je sve da će prestankom rata teći med i mlijeko, da izdrži. Ti mladi ljudi su odradili svoje, izdržali. Nažalost, prestankom rata većina tih mladih ljudi je razvojačeno i prepuštano samo sebi da se snalazi. Većina tih mladih ljudi se snašli. Danas su ugledni građani našeg društva, rade, stvaraju, doprinose radu i razvoju naše zajednice. Ali ima i oni jedan mali broj koji se nije snašao. I tim ljudima treba pomoći. Što s njima danas? Puno ih je još uvijek, Bogu hvala, živo. Tako je. Vidite, prestankom rata ti mladi ljudi su uglavnom 99% bili na prvim crtama. I prvi su prihvaćali borbu. Onaj ko razumije rat, zna šta je prvi prihvatiti borbu. Kada su razvojačeni, ti mladi ljudi nisu obuhvaćeni ni jednim zakonom u to vrijeme na temelju kojeg su mogli ostvariti neko pravo. Nažalost, mnogi od njih su prešli tada formiranjem 3. gardijske brigade i nastavili su rad kao već tada prekaljeni iskusni ratnici, što je kasnije bilo potrebno za upućivanje tih mladih ljudi na jugozapadno ratište prema vojski Republike Srpske, Livno, Glamoč, Drvar i pa sve do Banja Luke. Ali vrlo brzo odmah poslije toga počelo je smanjenje i u tim profesionalnim postrojbama. Ti isti ljudi su ponovno bili kao višak tehnološki i vojni u svim tim postrojbama i uglavnom ljudi su prepuštani sami sebi. Kao što sam rekao malo prije, većina se snašla, ugledni su građani, rade, doprinose radu, razvoju, ali ima i oni kojima treba pomoći. Evo, mi kao udruga uglavnom imamo stalnu komunikaciju s tim ljudima. Ljudi dolaze u ured, često puta je potrebno samo da ih saslušamo. Koliko je takvih ljudi, evo, ako imamo neki broj, koliko je takvih ljudi, evo, na primjer, u jednoj Busovači? Pa teško je to brojem reći, nema puno ljudi, uglavnom ti ljudi snašli, rade, doprinose. Evo, jedan dio je riješen kroz mirovine, jedan dio, evo sad je od 1.3. ove godine, znači obuhvaćen kroz ovu egzistencijalnu naknadu, gdje svaki pripadnik, bez obzira na godine starosti, ima 7 i nešto maraka po mjesecu, što negdje iznosi mjesečno oko 250 do 300 maraka, ima neku stalnu novčanu primanju. Istina, nedovoljno za osnovne potrebe, ali evo, toliko trenutna država može izdvojiti za te mlade ljude, malo, nedovoljno. Može li se nešto, evo, na razini udruge, na razini koordinacija udruga učiniti kad je u pitanju socijalizacija tih ljudi, kad je u pitanju njihova ponovna integracija u društvo? Bogu hvala, ne razumijem, nisam bio dio toga, no shvaćam kako je ljudima kojima je u tom periodu od 90. do 95. 96. uzet zapravo najljepši dio života i nezgodno se, vjerujem, vratiti iz te nekakve svakodnevnice gdje su bile puške oko glava, gdje su bili meci oko glava, sad se odjednom vratiti na nešto normalno. No, primjećujem da danas, gotovo 30 godina kasnije, ima onih koji itekako trpe posljedice toga što se tad dogodilo.
Pa nemoguće je se vratiti u normalan život, što sam malo prije rekao, znači kada ti onda kada treba prekine obrazovanje, prekine razvoj, kada pored tebe gidu tvoji vršnjaci, tvoji najbolji prijatelji, tvoji susjedi, znači to mora ostati traga trajnog na sve nas, na svakog normalnog čovjeka, pogotovo na nas središnje Bosni. Ja često puta kažem, svaku normalnu osobu je strah. Strah je prirodna osobina, i budalu je bilo strah kamo normalnog čovjeka. Nismo znali šta će se desiti, da li ćemo se obraniti, iščekivanja su različita bila. Mi smo različite informacije, različite koeficijenta obrazovanja, različite inteligencije, svi to rad smo doživjeli svak na svoj način. Poslije rata, pa ja slobodno mogu kazati, nije se puno dalo. Malo je se toga dalo da bi se ti ljudi vratili u normalan život. Psihološke pomoći nije bilo skoro nikakve. Ti ljudi su se uglavnom brinuli sami o sebi. Evo, i nakon 30 godina, ja često ponavljam, biologija čini svoje. Najbitnija je egzistencija i neko redovno primanje mjesečno koje bi trebao svaki od nas imati. Međutim, nemaju svi. Nažalost, tek je minimalno obuhvaćena od ovog mjeseca. Upućujem apel ovim putem na našu politiku. Biologija čini svoje. Svaki dan u Republici Hrvatskoj 3 do 4 branitelja umru. Svaki drugi dan jedan branitelj izvrši suicid. Evo, kod nas nitko u Herceg Bosni ne vodi tu statistiku, ali ja tvrdim da ništa nije bolje stanje kod nas nego u Republici Hrvatskoj. Ako nije gore, nije bolje. Svaki dan, znači, ljudi umiru, biologija čini svoje. Ja tražim od naših političkih predstavnika na svih nivoima da taj dio financijskih sredstava koji pripada braniteljima, da to dijele i uvode u pravo nove pripadnike koji do sada nisu uspjeli ostvariti to pravo. Zakoni se, ako ima volje, lako promijene, lako donesu, ali ako nema volje, onda je to nešto drugo. Evo, dobro, jedno rješenje je sada oboljeli pripadnici u Republici Hrvatskoj mogu steći pravo na mirovinu. Ja sam, zadnjih 20 dana 2 puta bio u Vukovaru, gdje sam par pripadnika osobno odvezao do Vukovara, jer imam dole dobre kontakte i sa predsjednikom općinske udruge, sa predsjednikom udruge dragovoljaca u Nuštru, sa predsjednikom udruge logoraša RH, gdje su ljudi podnijeli zahtjeve, i nadamo se da će to biti pozitivna rješenja. Je li samo ta financijska egzistencija ono što je potrebno tim ljudima, ili postoje neki modeli kojima se trudite dodatno učiniti tu integraciju u društvo? Koliko se zapravo važno družiti i razgovarati s tim ljudima, bez obzira na sve? Pa vidite, malo prije sam rekao da je najčešće potrebno samo saslušati te ljude. Ljudi su zapostavljeni. U to vrijeme svi smo mi mislili da smo bitni. Imali smo osjećaj i jesmo bili bitni, slobodno nakon 30 godina mogu kazati, mi smo ta generacija koja je po prvi put u povijesti uspjela napraviti Hrvatsku državu. To nije mala stvar. Ja vjerujem, tek generacije iza nas će biti svjesne šta smo mi napravili. Mi, hvala Bogu, imamo tu slobodnu, samostalnu Republiku Hrvatsku. U to vrijeme mi smo imali osjećaj da smo bitni. Jesmo bili bitni, međutim, politika i procesi koji se kasnije dešavali na prostoru BiH, međunarodna zajednica, pritisci i ostalo koji su vršili, znači minimalizirali su i osporili su sve one naše zasluge koje smo tada napravili. Mi smo i u BiH napravili državu, Herceg Bosnu. Herceg Bosna je imala sva obilježja tada države i kroz Herceg Bosnu mi smo uspjeli zaštiti hrvatski narod u BiH. Da nije bilo Herceg Bosne, ko zna šta bi se desilo sa Hrvatima BiH.
Kako su danas Hrvati Busovače? U kakvom su položaju Hrvati danas? Razgovarate s njima? Pa, mogu slobodno reći kao i Hrvati u svim ostalim općinama, pa i u Republici Hrvatskoj. Nažalost, nasjeli smo na tu svjetske medije, zapadna politika je odradila kako što je odradila. Mladi ljudi su nam otišli za boljim životom na zapad. Nažalost, zapad ima kapital, može bolje platiti. Medijski i svakako drugo su nametnili način življenja. Znači, puno mladi ljudi je otišlo za boljim životom, Austriju, Njemačku i po cijelome svijetu. Ima oni istina koji su morali otići za boljim životom, kako se kaže, trbuhom za kruhom, ali ima i oni koji nisu, koji su napuštali dobro plaćene poslove, otišli za nekim novim izazovom. Fali nam puno mladi ljudi, djece se malo rađa, nažalost, ali evo, ja vidim napredak kroz ove godine. Privatna inicijativa je uzela mah. Evo ja u svom selu Solokovići, često puta to istaknem, imamo tri firme koje plaćaju značajne doprinose. Prije rata smo imali tu zasađeno par duluma krompira, što je ogroman napredak. Ja vjerujem da će se mladi ljudi vraćati na svoje ognjište jer imaju svoju imovinu, imaju svoje kuće, a hvala Bogu, evo sad ja primjećujem da ima i radni mjesta gdje se naša djeca mogu uposliti i gdje mogu stvarati prihod i osnovna sredstva za život. Kad su mladi ljudi u pitanju, koliko je važno da upravo radi njih ovakve priče priča? Da iznosimo na vidjelo promišljanja onih ljudi koji su stvarno bili tu, kako su oni to tada vidjeli, kako to danas vide. Koliko je ovako, ništa drugo radi nekog kolektivnog pamća? Pa ne smijemo zaboraviti. Mi oprostiti moramo, ali zaboraviti ne smijemo. Koliko uopće danas, evo, ne znam, imate li saznanja kako je to u Busovači, koliko ljudi, evo, ne znam, mojih godina, mlađi, stariji od mene, nekoliko godina, koliko znaju o tome što se događa? Pa malo, evo, mi namećemo stalno da kroz Županijsko ministarstvo obrazovanja se uvede u plan i program Domovinski rat. Evo ja koliko imam informacija da se ni jedan sat kroz osnovno i srednje obrazovanje ne obrađuje zadnji rat, odnosno Domovinski rat. Što bi bilo nužno. Imamo mi tu adekvatni ljudi koji bi mogli izvršiti predavanje, odraditi predavanje, upoznati mlade ljude. Svi smo mi različiti. Evo, u neki obitelji prenose na svoju djecu što nam se desilo, a u nekim obiteljima se malo toga zna i malo se priča o tome. Ljudi su uposleni, ljudi radi, nemaju vremena. Osobno ja imam troje djece, znaju sve o Domovinskom ratu, šta nam se desilo na tih 90. godina. Svakodnevno naglašavam da tu hrvatsku svijest moraju imati, što smo i mi imali. Naši roditelji, djedovi su nam to naglašavali, da smo mi Hrvati, katoličke vjeroispovijesti. Tako ja odgajam u tom duhu i svoju djecu. Smatram, kultura življenja je jako bitna i ako mi budemo imali kulturu, hrvatsku kulturu na prostorima središnje Bosne, da nam je opstanak zagarantovan. A ja ne sumnjam u to. Vidite, Hrvati središnje Bosne su vjekovima se raseljavali. Evo, mi smo godinama popunjavali prazne prostore u Republici Hrvatskoj, Slavoniji i opet smo uspjeli ostati i opstati. Središnjom Bosnom su prolazile razne vojske, osvajale, tlačile, palile, ali su oni dolazili i prolazili, a mi smo opstajali. Evo, ja nijednog trenutka nisam za sve ove godine rata i nakon rata posumljao da mi nećemo opstati.
naši korijeni su dale toliko jaki da nema ni jedne mašine koja to može iskorijeniti. Možemo li onda u samom zaključku, Marinko, reći da bez obzira na one strahote koje su prije samo 30 godina proživljavane i proživljene u Busovači, u Novom Travniku, u Vitezu, u Novoj Biloj, u cijeloj Lašvanskoj dolini, da su ostavile posljedice, ali da ipak nije bilo kobno i uza sve što se izgubilo, uza sve što se pretrpjelo, da danas ipak ima život. Pa vidite, posljedice su trajne, prije svega na ljudskim resursima. Vi kad izgubite ljudske resurse, najznačajnije resurse, svi drugi nisu bitni. Pored tih ljudskih resursa koje smo izgubili smo i privredu u središnjoj Bosni. Poznato je da smo mi imali značajnu privredu još prije rata i na prostoru Novog Travnika, Viteza, Busovače. Međutim, to je neminovno, svugdje u svijetu se desila ta tranzicija. Ja često puta kažem, 90. godine kada smo izišli na prve višestranačke izbore, pitam ljude zašto smo izišli. Izišli smo da uskratimo državi, da ona otvara radna mjesta, da pravi plansku privredu, plansku proizvodnju. Dali smo tada kapitalu privatnom da se razvija i da otvara radna mjesta, da zapošljava. Međutim, mi to u svojim glavama nikada nismo promijenili. Evo, većina tih naših ljudi razmišlja da je država dužna da otvara radna mjesta, da zapošljava našu djecu. Međutim, mi smo to 90. godine na prvim višestranačkim izborima uskratili državu. Dali smo, ponovo, privatnom kapitalu da se razvija. Međutim, evo, to je svugdje u svijetu tako, pa tako i kod nas. Evo, učeni ljudi kažu, ako je na jednom prostoru egzistirao 50 godina totalitarni sistem, komunistički sistem, najmanje 100 godina treba proći da se promijeni način razmišljanja u našim glavama. To je neminovan proces, malo ljudi ovo razumije. Međutim, evo, ponovo se vraćam, svi očekivaju da država zapošljava. Evo, ja ću svoje dijete zaposliti negdje u državnu instituciju. Nedavno sam surovo to rekao, u općinu, policiju ili neku drugu državnu instituciju. Ja često kažem da, da ga udomi, da ono ništa ne radi, pije kave i čeka mirovinu. Što je, nažalost, potpuno promašaj. Evo, treba naglasak dati privatnom sektoru, a politika treba da pritisne taj privatni kapital, da donese zakone gdje će najniža plaća biti ona plaća od koje će se moći normalno živjeti, upravljati i pustiti ljude koji mogu da radi. Marinko, hvala vam na gostovanju, hvala na razgovoru i hvala za vašu službu. Hvala i vama na prilici. Evo, pozdrav još jednom svim dragovoljcima, veteranima, učesnicima Domovinskog rata, ma gdje bili. Hvala i vama što ste peti put bili s nama. Ostanite i dalje uz program Proteva i ugodnu večer.